Za badnju večer imali smo punjenu puricu koju biste očekivali dobiti za dan zahvalnosti. Nismo velika obitelj, za večerom su bili deda i baka te ujaci sa mamine strane obitelji. Tada smo živjeli u dupleksu sa nekim tipom i njegovom curom sa druge strane. Nikada ih nismo previše viđali. Imali smo vrata koja su spajala oba dela stana. Ne, to nema većina dupleksa. Vrata su imala veoma unikatnu bravu. Morala su biti otključana sa obe strane da bi bila otvorena, te su se mogla otvarati u bilo kojem smjeru. Video sam ih samo jednom otvorenima pre nego se taj par uselio, te od tada su vrata zaključana, barem sa naše strane. Dok smo sjedili za stolom i jeli badnju večeru, neko je pokušao otvoriti vrata koja dele naša dva stana, te se kvaka pomaknula i bila je blokirana jer su vrata sa naše strane zaključana. Pokušaj otvaranja vrata nije bio slučajan jer se nastavio sljedećih 10 sekundi. Moj tata se ustao te otišao do vrata i stavio jednu ruku na kvaku, a drugu na bravu. "Trebate li nešto?" upitao je. Niko nije odgovorio. Otključao je vrata sa naše strane te ih širom otvorio. Njihova strana stana je bila potpuno mračna. Činilo se kao da nikoga nema kod kuće. Bilo je tek oko 6 sati, te smo bili prilično sigurni da smo ih vidjeli pre kako napuštaju stan. Ja i tata smo otišli pogledati kroz prozore sa njihove strane stana. Njihovog auta također nije bilo. U trenu smo pomislili najgore te da je neko pokušao opljačkati njihov stan, te smo ja, tata i moj ujak otišli skroz gore u njihov deo stana i upalili sva svjetla i provjerili svaki kutak prizemlja od njihova stana, ali onda smo čuli krckanje koje dolazi sa kata, osjetio se pritisak pod podnim daskama sa kata. Bio sam prestravljen, te sam ostao u prizemlju dok su moj tata i ujak otišli na kat. Osjetio sam kako mi je srce preskočilo kada sam čuo veliku buku sa kata, pre nego je vrisak mojeg ujaka odjekivao kroz čitav dupleks, te je moja cijela obitelj ustala sa stola da vidi šta se dešava. Par trenutaka kasnije, moj tata se veoma brzo vraćao niz stepenice sa mojim ujakom pored njega, koji si je sa jednom rukom pokrivao donji deo ramena. Imao je ubodnu ranu. Svi smo požurili nazad prema našoj strani stana te zaključali vrata. Pozvali smo policiju te istovremeno čuli smo konstantno lupanje o naša vrata koje je dolazilo sa druge strane. Lupanje o vrata je bilo toliko jako da je došlo do laganog pucanja vrata. Čuli smo deranje i vikanje od čoveka sa druge strane vrata dok je pokušavao da provali u naš deo dupleksa. Moj drugi ujak, tata i ja, uzeli smo kuhinske noževe za slučaj samoodbrane. Ujak i tata su rekli svima ostalima da se udalje dok su njih dvojica čekali pored vrata. Srećom, čovjek sa druge strane je posustao pre nego su se vrata raspala, te smo ga čuli kako izlazi kroz prednja vrata. Gledali smo ga kroz prozor, te smo mu vidjeli lice dok je trčao kroz snijeg, dok se okretao da pogleda prema našem stanu dok ulazi u svoju crnu Hondu, te se zapućuje niz cestu. Priča se ne završava ovdje. Sljedeće godine, isti susjedi su živjeli u stanu do nas, te izgleda da su imali božićni domjenak sa nekoliko ljudi. Slučajnošću, gledao sam baš kroz prozor moje sobe kada sam prepoznao da je jedan gost sa večere, isti čovjek koji je prošle godine provalio u njihov stan. Kada sam to rekao tati, složio se sa mnom te smo im odlučili to reći. Taj čovjek je negodovao sve što smo mi rekli, te su ga čak i naši susjedi branili i govorili da uopšte nije niti bio u državi tada. Ništa nismo mogli učiniti da dokažemo suprotno. Ali znam samo jednu stvar, ti susjedi iz Boga pitaj kojeg razloga su sve to namjestili. Iselili smo se iz dupleksa mjesec dana kasnije zbog rastućeg straha od naših susjeda.